Ono što volimo, to i osiguramo. Saznajte kako. Kad osiguravate kuću ili stan, važno je znati da postoji razlika između osiguranja kućanstva i osiguranja građevinskog dijela. Sve stvari koje se nalaze unutar vaša četiri zida pokrivene su osiguranjem kućanstva. Od omiljenog trosjeda do nakita za posebne prilike. Osiguranjem građevinskih dijelova osigurali ste temelje, zidove, instalacije i ostale građevinske elemente. Vaša nekretnina je kompletno osigurana iznutra i izvana kada ugovorite i osiguranje kućanstva i građevinskog dijela. Sada je prava prilika za osiguranje. Čeka vas odličnih 15% popusta za police ugovorene do kraja godine.